Gospodin Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, cijenjeni gledatelji i dragi naši pratitelji, hvaljen Isus i Marija. Pozdravljam vas na početku današnje emisije Argumenti, koja govori o produženom vremenu pripreme za sakrament pričesti i potvrde u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Ja sam Tanja Maleš, a o ovoj će temi govoriti moji gosti. Profesorica doktorica sestra Valentina Mandarić, predstojnica Ureda Zagrebačke nadbiskupije za vjeronauk u školi. Don Pejo Orkić, župnik župe Duha Svetog sa Zagrebačkog Jaruna i gospodin Marko Brkljačić, vjeroučitelj u osnovnoj školi Ante Kovačića u Zagrebu. Hvaljeni su si Marija, dobro nam došli. Hvala lijepo. Hvala. Vjerujem, poštovani roditelji, prije svega da ste čuli u svojim župama, ako živite na području Zagrebačke nadbiskupije, da je od ove pastoralne godine krenula ta nova priprema, odnosno priprema od 2 godine za sakrament pričesti, odnosno potvrde. Neke od vas je to zbunilo zašto su potrebne 2 godine, a ne 1. To je možda izazvalo i nedoumice kako uskladiti sve druge obveze koje imate u rasporedu svoje djece. Imamo li pravo od župnika i svećenika očekivati da nam iziđu u susret pa da naprave popust, ili ćemo tražiti župu gdje još uvijek priprema za pričesti potvrdu traje godinu dana, i odakle ova ideja te kakve rezultate očekujemo? To će biti tema emisije Argumenti koju možete komentirati i na našem Facebook profilu. A profesorice Mandarić, krećem s vama. Zašto se uopće dogodila ovakva odluka da je produženo vrijeme pripreme i za pričest i za potvrdu? Pa ovako, ja bih rekla sigurno da to gledamo kao plod sinode koja je trajala i razmišljalo se pastoralno i o iskustvu koje već postoji, o situaciji s obzirom novoj situaciji, koliko zaista roditelji, obitelj je u stanju sama pripremiti, uz naravno evo i vjeronauku u školu i župnu katehezu. Tako da bih rekla da u nekom smislu nije posve novo, jer zapravo ako malo poznamo i Zagrebačku nadbiskupiju, ima župa i bilo je župa koje su imale i do sad 2 godine, ne sve, ali čak i oni koji su imali za sve životne dobi. Naravno da ova odluka sada je, ja bih rekla, obvezujuća i za svećenike koji su odgovorni za pripuštanje za sakramente, a s druge strane ovo što ste sami rekli za roditelje. Zasigurno da 2 godine se čini možda roditeljima s obzirom na druge aktivnosti puno, ali znajući zaista situaciju kakva je, ja bih rekla da nije puno. Evo da je to na neki način minimalno koliko je potrebno da bi se netko, kažem, stvarno uveo u otajstvo vjere, ono što želi primiti. Sjećam se onih upitnika iz vremena pripreme sinode, pa same sinode, pa svega o čemu se razgovaralo. Dakle, iz vjerničke baze su došla promišljanja, pitanja. Što onda očekujemo od jedne ovakve odluke? Hoćemo li imati kvalitetnije vjeroučenike, odnosno djecu koja će se pripremati kako za pričest, tako i za potvrdu? Pa ovako, ja bih rekla, poznato je da je Zagrebačka nadbiskupija, nego je Hrvatska biskupska konferencija inače 2000. odlučila tako da je uvjet za primanje sakramenata inicijacije, kažemo ova 3 sakramenta, zapravo pohađanje katoličkog vjeronauka i sudjelovanje u župnoj katehezi. Mislim da to nije ništa sada što bi trebalo iznenaditi roditelje. Ali znate što, budući što ste sami rekli koliko djeca danas imaju jako puno aktivnosti, ono, roditelji, osobito roditelji kojima možda vjera nije primarna, koji nisu toliko senzibilni i nemaju neko vjerničko iskustvo, njima je i 1 sat preopterećenje, zato što možda u nekim drugim aktivnostima bide prioriteti nekako za budućnost svoje djece, radije to biraju nego, kažem, evo, župnu katehezu. Uvijek kada se uvodi nešto novo, postavlja se pitanje zašto, što očekujemo toga i tako dalje. Je li moglo ostati po starom u nekakvoj komodnosti, kako smo se već navikli na svoj ritam? Ali ovdje se otvara jedno ključno pitanje. Još uvijek i nakon 30 godina
pokušavamo razumjeti odnos školskog vjeronauka i župne kateheze. Dopustite mi jedan citat, poštovani gledatelji, dragi naši slušatelji. Dakle, vi ste, profesorice Mandarić, rekli da je ovo jedan od plodova druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, a u odlukama stoji, citiram, neka se u svakoj župi nadbiskupije organizira župna kateheza za sve životne dobi, a gdje to nije moguće zbog objektivnih razloga, neka kateheza prerasta u takozvane žive vjerničke krugove župne zajednice. Priprava za sakramente Euharistije, prve pričesti i svete potvrde redovito neka bude u župi stanovanja i neka traje 2 godine. Razumije li većina vjernika uopće potrebu kateheze kad imamo školske vjeronauke? Od Anpeo, sada vas kao svećenika, redovnika, pastoralca, praktičara i salezijanca pitam, jesu li nam još to uvijek dva pojma koja razdvajamo i ne vidimo da idu zajedno? Pa, prvo, da ima potreba, ima potreba. Znači, imati školski vjeronauk i župnu katehezu, da naši vjernici jednim dobrim dijelom toga nisu svjesni. Nažalost, to stoji. Ja bih govorio iz jedne pozitivne prakse koju bar imamo mi u župi Duha Svetoga na Jarunu. Znači, mi imamo župnu katehezu za sve uzraste. Znači, ne samo za osnovnoškolce, nego i za srednjoškolce, i za studente, pa čak i za vjernike, laike, i to preko različitih skupina, da li su to molitvene, da li su to neke druge skupine. I na taj način pokušavamo, evo, znači, primijeniti tu župnu katehezu koliko je moguće široj javnosti u našoj župi. Dakle, ovo što ste rekli, kateheza za sve dobne skupine, idemo šire od pripreme samo za pričest, pa onda djece nema do potvrde, pa ih onda nema više do vjenčanja, jel? To ima svoju poruku. Pa ovako, znači, mi u župi našoj konkretno, znači, nemamo, nažalost, nemamo još uvijek 2-godišnju pripremu za prvopričesnike. Znači, ova godina još uvijek imamo samo 1 godinu. Svakako na godinu ćemo poraditi i na tome, jer moramo pripremiti i sami roditelje naše djece. Ali što se tiče župnih kateheza za druge dobne skupine, to imamo i uvijek smo imali. Znači, župa Duha Svetoga po tom pitanju je stvarno nekako bila i prepoznatljiva i to roditelji znaju. Istina, za djecu 4., 5. i 6. razred, ona je onako više opcionalna, znači nije obvezna za sve, za razliku od 7. i 8. kojima imamo baš u vidu pripreme za sakramenat potvrde. Dakle, vaša župa je jedan primjer kontinuiranog rada i onda ako smo stalno u svim dobnim skupinama u katehezi, ovo nam u stvari nije nekakva onda, novost. To nije problem. Je. A da čujemo sad iskustvo jednog vjeroučitelja, gospodine Brkljačiću, iz perspektive vjeroučitelja u školi, kada razgovarate s roditeljima, s djecom, razumiju li oni uopće zašto bi trebali ići na župnu katehezu? Pa iz razgovora stječe se dojam da često puta ne razumiju, da je vjeronauk sam po sebi dovoljan kao neka vrsta pripreme, i onda imamo i mi vjeroučitelji potrebu objasniti i razdvojiti te dvije stvari. Jeli? Znači, vjeronauk, školski je vjeronauk koji ima svoj kurikulum, plan, jeli, teme koje obrađuje. Različita djeca upisuju vjeronauk. Vjeronauk je kao predmet ponuđen. Jeli? Znači, može ga upisati bilo koje dijete, ne mora čak ni biti možda kršteno, jeli? Ne mora ni biti možda vjerski nešto, neko znanje imati, dok je kateheza, župna kateheza, gdje treba znati razlikovati da je tu bliža i neposredna priprava za sakrament, bilo pričesti, bilo euharistije, a onda smo vidjeli da to i puno širi. Imamo spektar kateheze, da je to za sve životne dobi, jer čovjek kroz cijeli život raste i odgaja se u vjeri, a to je ono što je kateheza. Tako da moramo i mi poraditi, odnosno i objasniti roditeljima da je kateheza župna kateheza, da to nije župni vjeronauk, da to nije, jeli, župni vjeronauk, nego kateheza. I odvojiti, jeli? A s druge strane, opet, oni kao takvi su nerazdvojivi jedno bez drugog. Znači, mi smo ti koji postavljamo, ajmo reći, neke temelje vjerske, a onda bi kateheza trebala, ono što oni čuju, ajmo reći, to ja tako volim reći, u teoriji, kateheza bi trebala napraviti da se to počne nekako u praksi provoditi.
Tako i sad da je... dolazimo do tog terminološkog nerazlikovanja, profesorice Mandarić, jesmo li mi možda malo tu odgovorni? Prije 30 godina bila je velika želja uvesti vjeronauk u školi, da on zaživi, da to imamo u sustavu, da su vjeroučitelji spremni, ili na račun toga možda zanemarena župna kateheza, jer i danas, više od 30 još uvijek čujemo vjeronauk u školi, vjeronauk u župi. Pojam kateheza nam negdje izmiče ne samo roditeljima i djeci, nego i crkvenim službenicima. Pa upravo to, ja često znam biti pitana od strane roditelja zašto dva vjeronauka. Znači taj pojam, evo, duplog vjeronauka, je li to stvarno nerazumijevanje samo roditelja ili mi sami u svojoj praksi stvaramo takvo ozračje da roditelj tako i tumači. Na tragu ovog što je Marko rekao, rekla bih zaista da je potrebno jedno i drugo i da mi u teoriji, ako gledamo dokumente crkvene naše, i to je jasno definirano, znači da župna kateheza je ona koja osobu, pojedinca, zajednicu dovodi do zrelosti vjere, do osobnog susreta s Isusom Kristom, znači do sakramentalnog života, sve ono što je važno za vjernički život, dok ako govorimo o vjeronauku u školi, budući da je on dio odgojno-obrazovnog sustava, on jednostavno po svojim kurikulumu, po svom sadržaju, njegova je temeljna zadaća da on prenosi kršćanski, to jest prenosi sadržaj kršćanskog identiteta i uopće, kažem, one temeljne kršćanske vrijednosti. Tu se zapravo događa jedan dijalog između kulture i vjere, između znanja kojeg učenik prima iz vjeronauka sa ostalim znanjima. Tu mu negdje zadaću više u tom kontekstu gledamo, budući da ovo što je rekao Marko, da može svatko upisati vjeronauk, da ne mora nikakav predznak imati. E sad, kažem, s jedne strane, vjeronauk je kurikulum javan, svaki roditelj može online upisati i vidjeti što mu dijete uči na vjeronauku i tu je jasno definirano. Ja mislim da bi jedan nekakav izlaz bio da i roditelji, svi mi razlikujemo jedno i drugo, da se tako negdje i definira okvir župne kateheze. Mi danas nemamo jedan jasan plan i program, pa i oni koji bi htjeli uvesti za sve životne dobi, pa evo i za pripremu prvi, sada imamo drugi, treći, sedmi, osmi, to je prostor za puno improvizacije, snalaženja vlastitoga. Mislim da kao crkva i HBK i, kažem, evo, nacionalna crkva i svaka nadbiskupija, biskupija, evo, trebala bi poraditi kad bi se definiralo jasno jedno drugo, i mislim da će uvijek biti roditelj kojima će to biti višak, jel tako, i previše. Ali mi stvarali, mi sami izjasnili, objasnili zašto je potrebno jedno i drugo. Jer često ni mi ne znamo objasniti. I onda se događa, još samo rečenicu, da to pripremu za sakramente imaju vjeroučitelji. Oni su u školi, imaju vjeronauk, ovdje nije jasan sadržaj koji bi trebalo za župnu katehezu, dolazi do preklapanja, do sasićenja i onda naravno da i djeca i roditelj shvate, aha, evo duplo opet, zašto treba duplo. Mnogi će iz prakse, oprostite, evo samo još jedna digresija, iz prakse katehisti primijetiti, posao vjeroučitelja u školi je reguliran, on je osiguran egzistencijalno, međutim, ko plaća katehiste, katehete u župnim zajednicama? Kome oni pripadaju? To je nešto što možda u praksi još nemamo konkretan odgovor. Koliko mi je poznato, u našoj zagrebačkoj nadbiskupiji možda negdje ima gdje je župnik mogućnosti da na neki način je regulirano, ali uglavnom vjeroučitelji, usudim se reći, 70% u osnovnoj školi vjeroučitelja volontira ili povremeno je honorirano strane župnika. Ja zaista nisam primijetila ni čula od vjeroučitelja da bi radile, a da ih župnici na ovaj i onaj način nisu honorirali, da je to za Božić, Uskrs, povremeno. Znači, uglavnom, evo i neka je preporuka volontiranje, ali volontiranje ne može biti 10 sati, ele, tako svi znamo. Pa u tom smislu slažem se da možda, evo, i to mjesto katehete negdje je i u tom pogledu možda malo zakinuto, evo. I opet otvaramo pitanje tog nerazumijevanja možda i zbog toga. Evo, slušamo iskustvo vjeroučitelja, gospodine Brkljačiću. Pa ovako, znači, što je rekla sestra Valentina, često se događa da upravo vjeroučitelji koji su u školama imaju i župne kateheze. Pa ja osobno imam župi kateheze, ali volim, kako je na području naše župe su dvije škole, onda ja baš zato da se ne dogodi ta zasićenost, kako bi rekao, ja često u svojoj župi imam zapravo pripremu, evo, za krizmu, učenike koje nemam. U svojoj školi, pa uzimam iz druge škole, baš zato da, evo, da ne gledaju mene i u školi, a onda i u župi, pa onda se stječe stvarno dojam da su oni non stop
cijelo vrijeme zapravo na vjeronauku, pa mi, evo, kapelan je taj koji zapravo drži nekako, jeli, kateheze i za pričesnike i za krizmenike, a mi smo tu isto kao, evo, kao još jedna potpora, jer smo stvarno i velike kao župa, tako da i to je bitno naglasiti i napraviti tu neku, ajmo reći, malu distancu, jeli, da ne dođe do zasićenosti. A sada idemo, Don Peo, prema vama, opet prema jednoj župi. Rekao ste, dakle, za sve generacije, za sve dobne skupine postoje zapravo kateheze i tu se ne postavlja pitanje zašto sad moramo ići 2 godine, to je nešto normalno. Kako vi Salezijanci, to je prilika evo spomenuti dobre stvari iz vaše karizme, vaše zajednice, privlačite tu djecu da oni dođu, da njima nije teško subotom doći, nedjeljom u neke druge župne aktivnosti, da je to nešto što se podrazumijeva i nije nikako konkurencija vjeronauku u školi. Što vi to imate, Don Peo? Pa imamo karizmu, imamo duh. Naša karizma jest rad s djecom i s mladima, a specifičnost tog rada s djecom i s mladom jest radost. I ako ti stvaraš ambijent radosti, onda svako rado dođe. I to uspijevamo, zahvaljujući našem radu, prvo s našim mladima, s našim animatorima, koji onda kasnije pristupaju volonterski, da li kroz kateheze, da li kroz instrukcije, na bilo koji drugi oblik služenja, ja bih rekao baš služenja u crkvi. I kad oni zrače jednom radošću, jednim sebedarjem, onda to djeca prepoznaju. Tako da i sama djeca u biti su budući katehete, budući animatori, budući instruktori, jer to vide upravo od tih svojih, recimo, starijih kolega, odnosno mladih. Vi imate i svećenike koji su zaduženi za oratorije, za kompletne programe, kako tijekom školske godine, tako tijekom ljeta. Evo, dakle, kontinuitet je tu. U tome je, u biti, možda naša prednost. Znači, tamo koje župe imaju oratorije, povjerenik, odnosno odgovoran za oratorij, on je ujedno i koordinator svih kateheza. Znači, ne ja kao župnik, normalno ja sam koordinator svih aktivnosti unutar župe, ali što se tiče župne kateheze, znači, tu je odgovoran voditelj oratorija. Ja sam na susetima, redovito, a što se tiče praćenja, što se tiče formacije samih kateheta, to vodi voditelj oratorija. Imamo takav sustav kod vas Salezijanaca, evo, no, profesorice Mandarić, vi ste redovnica. Mnoge su redovnice kroz protekla desetljeća iznijele tu župnu katehezu, dok još nije bilo ovakve podjele između vjeronauka i školi i župne kateheze. Pa evo, možda je prigoda, kad ste spomenuli redovnice, zaista danas ih je manje i u župnoj katehezi i na vjeronauku u školi, zato što je i manjak zvanja. Ali bi uz redovnice i taj entuzijazam koji su sestre imale godinama, desetljećima, zaista posebno u onom sustavu, spomenula još jedno ime danas redovnika, pokojnog profesora Baričevića, kojem danas je evo isprovod negdje u 11.40, pa ćemo ispratiti ga i na Mirogoju. Htjela bih evo javno zahvaliti i spomenuti koliko je ljubavi, entuzijazma taj čovjek prenosio upravo na studente, na redovnice, kad je bilo teško organizirati, a bila je župna kateheza za sve uzraste. Evo, na tragu ovoga, sve životne dobi u onom vremenu, znači kad se ima ljubavi, entuzijazma, radosti, volje, ja mislim da se nađe kanal, nađe se put. A spomenula bih nešto što je za župnu katehezu osobito specifično. Možda čak ne toliko sadržaj koji je važan. Ja osobno kad se vratim na župnu katehezu ne sjećam se što sam učila. Ali župni dvor, graničar, druženje, znači to iskustvo evo doma, svećeničkoga dvorišta, to je nešto, ja mislim, što nema cijene. I ja mislim da smo gubitnici mi ponajprije i djeca, što toga danas nema više. Ne bih rekla da nema uopće, ali moglo bi biti puno više. Ovo što govorite, tada smo imali drugačiju generaciju roditelja. Evo, vjeroučitelju Brkljačiću, vi se susrećete i s djecom i s roditeljima. Koliko oni danas više ovu terminologiju razumiju? Mnogi će postaviti pitanje, aha, moramo upisati djecu u osnovnoj školi u vjeronauk da bi mogli ići na pričest i krizmu kao i svi ostali, da se to odradi. Tamo neće naučiti ništa loše, a to sad sa župom, što bismo mi uopće tu trebali činiti, kakvi su današnji roditelji u odnosu na ove, recimo, prije 30 godina kada je vjeronauk kretao u školu? Pa evo, kao što ste rekli, danas dolazi potpuno jedna nova generacija mladih zapravo roditelja koji možda ni sami nisu bili nešto
odgojeni u vjeri, odnosno nisu tu klicu dobili u obitelji, što je nekad prije bilo, pa danas dobivamo najčešće djecu na vjeronauku koji nemaju nikakvo vjersko iskustvo, pa čak ni možda napraviti znak križa. Tako da danas mora župna kateheza, odnosno vjeronauk je taj koji prvi daje doticaj sa opće vjerom, s vjerskim, s Isusom, a onda bi tu trebala župna kateheza kao takva primjer ili napraviti da to dijete dođe do Boga, da ostvari odnos sa Bogom. Jel? Znači, kad se to bude događalo, kad ćemo to, znači ovdje će oni dobiti informativno, intelektualno, a onda ovaj drugi dio kateheza bi trebala baš da odgajati u vjeri. Jer što je vjera? Vjera je zapravo moj osobni odnos s Bogom. A to jedino može župa. Znači, živi primjer. Znači, ja mogu kao vjeroučitelj pričati tamo svašta, prenositi te informacije, jeli, intelektualno raditi s njima, ali oni će najbolje naučiti promatrajući mene, moj život. Znači, ne mogu ja jedno govoriti, a biti drugo. I zato je potrebno doći u župu. Zato je potrebno da oni vide svog vjeroučitelja na misi. Da možda vide vjeroučitelja, evo, imamo sada i djelitelja, izvanrednih djelitelja pričasti koji su najčešće vjeroučitelji, pa će oni i vidjeti svog vjeroučitelja, kako je on tamo, kako dijeli evo pričast. Znači, to je ono što je njima zanimljivo i kad vide mene, ja često puta imam primjere, kao joj, profesore, jeste vi, koja je to vaša služba? Znači, oni, njima je zanimljivo vidjeti mene izvan učionice, znači, da ono što ja sve govorim, da to zapravo ja živim. Samo na taj način, znači, možemo, evo, ih privući, tako bi rekao, ili ja mogu svoje iskustvo, jeli, prenositi, ali dijete mora samo, ili mladi, i svi zapravo, i odrasli, jeli, kateheza, nije nužno samo što je vjeronauk, jer vjeronauk se nekako odnosi na djecu, mlade, studente, a kateheza je puno šira, pa će neko i u odrasloj dobi možda ostvariti odnos s Bogom, koji prije nije u 20. i 30. možda u 40. i 50. godini. Zato je važna ta župna zajednica, ona me može dovesti, jer promatrajući župnu zajednicu i to iskustvo, druga ta osoba koja traži Boga može onda i ostvariti s njima odnos. Poštovani gledatelji i dragi naši slušatelji i pratitelji, samo kratak podsjetnik, argumenti Hrvatskog katoličkog radija danas govore o produženom vremenu pripreme za sakrament pričesti i potvrde. Konkretno, to je novost od ove pastoralne godine za Zagrebačku nadbiskupiju, plod druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. No i unatoč evo ovih prvih 20 minuta o ovoj temi, dolaze konkretno i vaša pitanja. Molim vas, objasnite razliku između školskog vjeronauka i župne kateheze. Ukratko ćemo samo reći sve ovo što smo saželi. Vjeronauk u školi je informacija, župna kateheza je formacija. U prijevodu, često se koristi i jedan sportski teren, odnosno slika sa sportskog terena. Vjeronauk u školi su informacije o pravilima nogometa ili neke druge igre, što, kako i tako dalje, a župna kateheza je taj trening. I ako nemamo toga treninga u vjeri, neće se nikada dogoditi taj osobni odnos. Ako isključimo župnu katehezu iz kompletnog odgoja u vjeri, onda će Bog, crkva ostati samo informacija. A u župi sve ono što se u vjeronauku nauči postaje nekako praksa. Profesorice Mandarić, nekad moramo ovako sažeti i biti vrlo slikoviti. Recite. Ja bih samo htjela reći da ne bude nekakve konfuzije oko toga. Ne bih isključila da vjeronauk, iako prenosi isključivo sadržaj, najviše sadržaj, ne bih isključila ni navještaj, ni evangelizaciju, upravo ono iz razloga koji je Marko ovdje spomenuo. Znači, mi imamo učenike koji su prvi put se susreću uopće s Božjom riječju. Jel' tako? Mi ne možemo zatvoriti mogućnost da Bog djeluje, da Duh Sveti djeluje, i ja u to vjerujem, čak, mislim, stvarno vjerujem da i kroz vjeronaučnu nastavu se može dogoditi, evo, ovo proces jedan obraćanja na razini, naravno, djeteta, mladog čovjeka. I u tom smislu vjeronauk vidim kao predvorje. Znači, negdje gdje će se dijete motivirati, gdje će se, evo, gledajući, slušajući, želi sad više, evo, ja bih ušao unutra, evo, sad sam bio u predvorju, sad ću ući unutra u kuću, evo, upoznat ću onda dublje. I naglasila bi da zaista, kažem, svi dokumenti, kogod želi to može naći, da je župna kateheza zaista ona koja uvodi u tajstvo vjere. I rekla bih jednu stvar, da je možda problem kod nas što smo mi očekivanja od vjeronauka
prebacili na očekivanja ona koja župna kateheza može dati. Drugim riječima, postati vjernik ne možeš bez zajednice, bez slavlja, bez sakramenata, bez mise, bez molitve, bez karitativnog djelovanja. Nema vjernika. I u tom kontekstu onda je negdje župna kateheza, crkva i škola i vjeronauk čine tu jednu cjelinu u kojoj onda zaista se može roditi, evo, plodovi, je li tako, i obraćanja i vjere i svega. Slažete li se, evo, sa jednim zapažanjem na našemu fejsu gdje naši pratitelji mogu pratiti ovu emisiju? Gospođa Renata kaže, primjer pravo katehete sestra Marijela iz Palme, a crkvena zajednica puno je izgubila uvođenjem vjeronauka u škole, samo to ne priznajemo javno. S ovom prvom tvrdnjom bi se složila, jer znam da sestra je legenda u nekom smislu dolje u Palmotićevoj. Ja ne bih uopće rekla da imamo što izgubiti ako je činjenica da svaki dan jedna osoba, bila kvalitetna, manje kvalitetna, 6 sati, 5 sati, navješta Božju riječ. Nijedna župa neće nikada, ni župna kateheza, imati toliko slušatelja koliko je mogućnost, evo, u školi da netko po 200, 600, ne znam koliko učenika svaki dan. Možemo samo raditi na tome da to budu kvalitetni ljudi, vjeroučitelji, da budu i svjedoci i, kažem, dobri nastavnici vjeronauka, vjeroučitelji, i onda možemo samo dobiti, izgubiti nikako ne možemo. Gospodine Brkljačiću, pitanje za vas. Možete li vi kao vjeroučitelji ili katehete u župnim zajednicama odraditi ono što se kod kuće ne radi? Naime, sve je više vjeroučitelja, kateheta koji kažu, dolaze nam djeca u dobi za pričest, odnosno krizmu, ne znaju se niti prekrižiti, niti moliti, nema tu pobožnosti. Možete li vi zamijeniti roditelje u vjerskom odgoju? Ja uvijek smatram da su roditelji nezamjenjivi. Znači, prvotna uloga roditelja je taj koji prenosi djeci. Mi možemo biti tu takozvani korektor, možemo modelirati to, ali oni bi već trebali, znači, obitelj je ta koja je srce svega, pa i vjere. Jeli, znači, evo, ja sad svom djetetu prenosim. Znači, on moli na večer s mamom, tatom. Znači, kad će dijete vidjeti da to njegovi roditelji rade, njemu to neće biti strano. A događa se da to prvi put djeca vide kod vjeroučitelja. Mi jesmo, potrebni smo i dobro je da smo tu, ali smatram da je obitelj srce svega, znači izvor svega. Znači, kada vama dijete već dođe s nekim predznakom, vi mu samo tu možete, onako, tu posudu koja je već modelirana, možete samo nadoljevati, jeli, i puniti je. A najčešće ne dobijete uopće posudu, dobijete nešto da morate sami početi modelirati, da se tako malo slikovito izrazim. Tako da obitelji su nezamjenjive, to je moje nekako osobno mišljenje, i one bi trebale biti prve te koje bi trebale, na kraju krajeva to se roditelji obvezuju, ako se ne varamo, na krštenju, da će odgajati djecu u vjeri. Kada donesu dijete na krštenje, oni su ti koji, to ja volim reći, sada evo imamo smaše, krizmani sma. Roditelji su svoje odradili, oni su vas donijeli, jamčili su za vas. Vi sada jamčite sami za sebe. Znači, vi sada potvrđujete ono što su roditelji posijali. Tako da, evo, nezamjenjivo definitivno. Nezamjenjivo, i treba nam i jedno i drugo, i treba nam zajednički rad, a ne prebaciti svoj dio kolača, odnosno odgovornosti, na nekoga drugoga. Pa vraćam se vama kao salezijancu i kao župniku. Vi u stvari i nemate problema sa ovakvim pitanjima zašto nešto, jer je u kontinuitetu prisutan taj način, taj odgoj, i neće roditelji pitati zašto sad moramo ići na katehezu u župi kad je vjeronauk u školi po našemu mišljenju sasvim dovoljan. Kažete, to je vaša karizma. Kako vi salezijanci formirate sebe za pastoral da biste bili privlačni, da neće biti problem niti nedoumica hoćemo li subotom na trening nogometa ili ćemo na nogomet u župu i nastaviti dalje sa župnom katehezom? Što je to u vama jače, recimo, od svjetovne ponude? Pa mislim baš to, ponuda, način na koji mi nešto nudimo mladima. Ako mi mladima nudimo odgovore na njihova životna pitanja, sada bi se osvrnuo prvenstveno na srednjoškolce. I znači, mi uspijevamo pridobiti puno srednjoškolaca na župnu katehezu zbog toga što dajemo odgovore na teme koje njih zanimaju. To je jedna stvar. Druga stvar, ako je sused tako isprogramiran da on stvarno ima mogućnost da se sami sudionici osjete ne samo pasivni slušači, nego aktivni sudionici jednog suseta, kateheze, onda će oni vrlo rado i doći.
Treće, ono što nas stvarno to nekako i karakterizira, a to je taj duh Don Bosco. Ako volite ono što djeca vole, onda će oni zavoljeti ono što vi volite. I znači, ako mi stvarno pokušavamo pristupiti djeci na takav način, to je da volimo ono što oni uistinu vole, samo to pretočiti na evanđelski način. I onda to jednostavno imaš djecu, oni dolaze. To nije problem nikakav. I onda i ove dvije godine dodatne pripreme zaista nisu problem. Profesorice Mandarić, to je pitanje sada za vas. Kome to može biti problem kada se kaže, evo, krećemo sa dvije godine, kojem roditelju? Jer naime, događa se u praksi da roditelji sad kalkuliraju, ma mi ćemo prebaciti dijete u župu gdje još uvijek priprema za pričest, odnosno krizmu, traje godinu dana, pa ćemo nekako to izvući, ali dvije godine, pa to je previše. Pa čujte, rekla bih ponajprije da roditelji jesu odgovorni svakako, međutim cijeli nekakav taj sad trend da je dijete i ovdje i ondje i ova aktivnost i ona aktivnost još to otežava, to je jedno. Druga stvar, ono što je rekao Marko, postoje roditelji koji svoju djecu odgajaju u vjeri i njima to nikakav neće biti problem. Problem može biti roditeljima s jedne strane koji su napravili prioritete što mu je važnije za njegovo dijete, to svakako nije vjeronauk niti vjera, ali dalje je ostalo ono, evo, zbog kulturološkoga, zbog tradicijskoga, pa čak i zbog razreda, jer svi idu u razredu, pa neki moje dijete ide i onda ide se ono logikom. Ja bih svoje dijete rado da primi sakramente sa svojom skupinom, ali bez obveza. I to je jedan problem. A drugi problem bih spomenula ovdje, ovo što je rekao pater, da s jedne strane mi smo nekad imali subotu jako određenu za sve aktivnosti u župi, to su bili ono jako dinamično. Međutim, mislim da je došlo vrijeme na onoj slici crkve koju Papa Franjo stalno spominje, da mi moramo izlaziti, da mi moramo, ne možemo čekati. I ja mislim da i mi u pastoralu se moramo prilagođavati upravo dinamici, evo, i roditelja i djece, i da ne možemo možda biti, evo, fiksno odrediti to je termin, ako možeš, možeš, ako ne možeš, doviđenja. Nego, evo, ja mislim da to traži sada dodatno snagu, evo, i sposobnosti pastoralaca, svećenika, vjeroučitelja, svih. Idemo vidjeti, mi ćemo biti na raspolaganje. Daćemo više termina, mogućnosti, da nam nitko ne može reći, evo, nisam mogao, nisam imao priliku. No, u praksi imamo sada drugo. Ti isti roditelji neće doći treneru i reći ne odgovara nam treningu to i to vrijeme, imamo misu, imamo nešto, nego će sve prilagoditi tome treningu, je. Ali ne i odlazak u crkvu. Je, ovo je točno, ali nama je stalo. Evo sad je tu se mijenja paradigma. Meni je stalo da to dijete, čak evo, rekla bih više od roditelja, u nekim situacijama je tako da roditelju nije stalo, a meni je jako stalo. Ja ću vam reći samo jedan primjer. Zamislite vi dijete jedno u trećem razredu koje ujutro mora doći na misu u 8 sati, jedino dijete ide iz obitelji na misu, zato što je to uvjet da dođe za sakramente. Sigurno da za to dijete stvarno je to jedan veliki napor, jedna velika motivacija i to moramo prepoznati i ne možemo, rekla bih, istim parametrima mjeriti svu djecu, onu koju dolaze iz već obitelji i da ne žele, moraju doći. I ovdje gdje su jako, jako indiferentni, nego žele ono, nužno ću dati svom djetetu što sam ja primio, ali bez nekog značenja, da mu to znači i meni i njemu. Tu je razlika između vjerskog službenika i onih drugih. Evo, mislim da je to negdje, ja tako vidim. Ne smijemo posustati, odustati, dakle, i tu malu iskru u stvari treba podržavati. No, još samo treba promijeniti mentalitet. To je uvjet da se ispuni nešto, da se dobije nešto. Prijeći od uvjeta do ove radosti o kojoj vi, Don Peo, kažete da jednostavno oni žele doći, oni žele nastaviti. Nema tu pitanja hoćemo li izaći iz crkve nakon potvrde, recimo, jel? S jedne strane, znači, doista da dođu radosni i naći te termine kada njima odgovara. Znači, mi se moramo njima prilagoditi. Mi imamo kateheze, recimo, za osmaše nakon škole, u 7 sati navečer, u 19. Zašto? Jer je nemoguće naći nekakve druge termine. Ja razumijem negdje i roditelje. Kaj, budemo iskreni, on ako upiše dijete na neku aktivnost, on to plaća. Župna kateheza se ne plaća. Tu ide srce. Ako je srce, onda ću ja naći vrijeme. Ja sjećam samo, želim se nadovezati na ono razmišljanje sestre Valentine kad sam bio župnik na Knežiji Župe Marije Pomotice. Tada sam ja za krizmanike uveo
uz one susete župne kateheze jedno iskustvo, životno iskustvo. Krizmanike sam vodio u Brezovicu, u Karitasu domu Brezovicu, vodio sam u Jukićev dom, organizirao sam sudjelovanje na Malokatoličkoj nogometnoj lizi. Znači, jednostavno pokušao sam vidjeti gdje se oni mogu realizirati. Njima davati sadržaje, a ne dati mogućnost da oni iskuse to što im mi nudimo, te sadržaje, to danas možda, nažalost, fali. Jer prvo, ili nemamo dovoljno prostora, mi, hvala Bogu, Salezijanci, govorim sad za župu Duha Svetoga na Jarunu, imamo prostor, imamo dvorane i možemo. Nažalost, neke su nam župe skučene s prostorom i onda nemaju to. I zato ja razumijem onda poteškoću, evo, s jedne strane i od strane, znači, službenika crkve, s jedne strane, i s druge strane od strane roditelja. Jel? I još jednu stvar koju isto moramo i mi, ja bih rekao, doskočiti, a to je župnu katehezu trebamo najaviti u petom mjesecu. I po mogućnosti čak i nekakav program ili kalendar događanja suseta. Zašto? Jer ako se sve upisuje u kolovozu mjesecu ili početkom rujna, a mi sa župnom katehezom krenemo sredinom rujna, kad su oni već sve aktivnosti upisale, normalno da onda poteškoću nekada roditelji pronalaze. I tu ne da na neki način pokušam razumjeti i same roditelje. Pustite mi, željela bih s vama podijeliti jedan komentar sa našega fejsa. Naša pratiteljica Marija Kotarski kaže: žalosno je što tu sve više ima samo forme, ide se da bi se obavilo, a to nije bit. Ako ne držiš kod kuće do vjere, zašto djeca uopće idu na sakrament? I kaže: osim pomicanja vremena za pripremu, trebalo bi pomaknuti dobnu granicu. Po meni, djeca u 8. razredu i u 3. ne shvaćaju dovoljno ozbiljno sakramente. Odgojena sam u vjeri, dodaje, i iz toga iskustva, odnosno takvoga razmišljanja, kaže: u toj dobi nisi dovoljno zreo, možda bi kad bi se dobna granica pomaknula u svemu bilo manje forme. Ima i drugih svjedočanstava, no idemo o kraju. Poštovani slušatelji, dragi naši pratitelji, vi slobodno komentirajte temu, svakako ćemo pročitati, pa možda i iz ovakve rasprave donijeti i određene neke nove sugestije i vidjeti kojim smjerom dalje. Tek od ove jeseni, od ove pastoralne godine, krenuo je ovaj oblik dvogodišnje pripreme za sakrament pričesti i potvrde, a sudeći po nekim porukama, sada vjeroučitelja moramo pitati za kraj, jednostavno školski rečeno, imamo pripremu za sakrament pričesti. Što ćete vi djeci u školi govoriti na satu školskog vjeronauka o tom sakramentu, a što kada ih dovedete u crkvu i kada će biti župna kateheza? Pa ono što ćemo u školi govoriti, to je definitivno naglasak na Euharistiju, na svetu misu, što je sam sakrament prve pričesti. Ovoga, tu ćemo se dotaknuti i sakramenta pomirenja. Moramo zapamtiti da tu govorimo, kada govorimo o prvoj pričesti, zapravo dva sakramenta, to je i Euharistija, odnosno prva pričest, a i pomirenje. Pa im približiti ono što je najveći problem, što kao vjeroučitelj se susrećem, da strah potpuni od ispovjedi, sakramenta pomirenja, a što je normalno, jer je apstraktno, što tamo, ko će. Oni najčešće, ti prvopričesti, ti mali, ta mala dječica, doživljavaju neki ispit, neko će mene tamo ispitivati u onoj mračnoj sobici. Znači, tu mi onda na tom školskom vjeronauku im to približavamo, a onda župna kateheza radi na praktičnom dijelu, da dođu na Euharistiju. Evo, svjedoci smo da imamo misu, dječju misu, biskup Šarsko, sad ne bi se složio, ne postoji misa za mlade, dječja misa, ali misa, ja bih rekao to tako, koja je prilagođena njima. Mi imamo taj dječji zbor Santo i stvarno, on se crpi iz prvopričesnika. I zato je dobro te dvije godine da već neko u drugom osnovne stupi u taj zbor dječji. Najčešće ministrante dobivamo upravo od prvopričesnika. Tu je neka, po meni, dob gdje oni pristupaju oltaru. To je taj praktični dio. Što je rekao Don Pejo, ja evo imam krizmanike. Mi redovito, evo sad u vremenu došašća, kao krizmanici, sudjelujemo na misi zornici, što je do tada njima možda nikad nisu bili u adventu. A to ne mogu iskusiti u vjeronauku. A to ne mogu u vjeronauku iskusiti, toga nema u vjeronauku. Znači, ja sa grupom, sa krizmanicama, i stvarno se odazovu. Ja kažem, evo, dam im subotu da poslije mogu odspavati, da nije onda odmah škola. U korizmi sudjelujemo kao zajednica krizmanika, sudjelujemo na križnom putu, pobožnosti križnog puta, na način da oni čitaju postaje, nose križ. To je taj praktični dio.
hodočasti, evo sa Grizmanicima smo znali hodočastiti Mariju Bistricu, oni ne znaju pojam hodočasti, što to znači hodočastiti, ići. Je li? To je opet program župne kateheze, ne vjeronauka. To je ta, nema vjeronauka. Mi možemo govoriti u vjeronauku Marija o svetištima. Informativno, ali ovdje ih idemo... A ovdje ćemo ih dovesti u to svetište. Ispustit ćemo iskustvo. Se na koljena i imati iskustvo. Tako je. Hvala vam lijepa, bili smo, čini mi se, prilično konkretni u odgovorima na pitanja naših roditelja. Zašto 2 godine pripreme za pričest i potvrdu u Zagrebačkoj nadbiskupiji? Cijenjeni gosti, želim vam blagoslovljen nastavak do Šašća i hvala vam za sudjelovanje u emisiji Argumenti. Hvala vama i vama hvala također. Vama. Poštovani slušatelji, dragi gledatelji i poštovani pratitelji, hvala vam što ste bili s nama. Hvala Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. A vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.